Novi derbi, a rezultat isti. 1-0 za Dinamo. Jakir je iznenadio Karoglana promjenom formacije, a Hajdukovi igrači iznenadili su svoje navijače još jednom slabom izvedbom i porazom. Nezadovoljstvo je kulminiralo upadom navijača na teren, neredi su se nastavili nakon utakmice, naravno ima i ozlijeđenih, a istovremeno je netko na Maksimiru pokušao provaliti u klupske prostorije, tako da imamo o čemu pričati cijeli dan, pa razvalite tu sviđalicu, pretplatite se na kanal ako već niste i ako ste punoljetni odgovorno se kladite, možete postati Admiral HR i postati pobjednici mjeseca, kaže pokaži svoje vještine prognoziranja sportskih događaja, pogodi najveći ukupni tečaj i osvoji besplatne oklade na Admiralčeku. Pozdrav Lažovi, šta reći, kakvu posluku porati? Poslati, kome? Možda najbolje da pročitamo Jakirovićeve tri rečenice koje su najbolje opisale cijelu utakmicu. Kaže, danas smo odigrali jako dobro, zasluženo smo ušli u finale, prvo poluvrijeme bilo na visokoj razini i propustili smo riješiti utakmicu. Lučić nam je obranio sve šanse koje smo imali, znao sam na poluvremenu da će Hajduk još stisnuti, morali su riskirati, nisu imali što izgubiti, a mi smo onda izgubili protočnost, nismo im dozvolili velike prilike sve do zadnjeg napada i njihove grede. I to ti je praktički prepričana cijela utakmica. A da krenemo od početnih sastava gdje i sam Karoglan je poslije utakmice izjavio da ga je Jakirović iznenadio. Čime? Pa postavljanjem Sandra Kulenovića kao drugog napadača u početnu postavu i sad na papiru to izgleda kao 4-4-2. Jučer smo radili live stream, ne znam tko je bio, pa većina vas je prošlo barem na minutu kroz live stream i pričali smo o tome da uoči same tekme ne znamo na šta će to ličiti i ispalo je da je Dinamo u fazi obrane igrao 4-4-2, ali kad bi imao loptu i krenuo prema naprijed, to bi se transformiralo u nekakvih 3-5-2, ajmo reći, gdje je Pierre Gabriel išao visoko uz aut liniju, tak da su Ristovski, Teofil i Perković ostajali kao tri stopera, spuštao se Mišić po loptu i eto, da ne filozofiramo previše, možemo reći da je to jako dobro funkcioniralo, pogotovo u prvom poluvremenu. Mislim, što se tiče obrane, funkcioniralo i u drugom, jer Hajduk opet, slično kao i u drugoj utakmici, bio u rezultatskom zaostatku, a jako malo toga je napravio prema naprijed. Najbolja prilika za Hajduk i prilika utakmice dogodila se u kojoj 95. minuti, pola minute prije nego će sudac odsvirati kraj i to je bilo gotovo sve. A u prvom poluvremenu Dinamo je već počeo sa prilikom Petkovića, znači fulo je mrtvaca. I kad tu još dodamo onu obranu Lučića kad je Špikić pucao, to je isto bilo u prvom poluvremenu, šta je Lučić sve poskido, pa poslije još Petkoviću kad je skinuo onaj udarac na koji mu je Petković onda i zapljeskao, možemo reći, ružno zvuči, ali da je ozljeda Lovre Kalinića bila možda i pun pogodak za Hajduk, jer ko zna da li bi Kalinić sve to poskido što je poskido Lučić. Mislim, ne možemo znati naravno, ali nisam još uspio pročitati o kakvoj težini ozljede se radi za Kalinića. On se ozlijedio u trenutku kad je obranio udarac Petkovića sa nekih 20 metara i sad vjerojatno se radi o laktu. To je bio jedini gol na utakmici u 15. minuti, na taj odbijanac natrčao je Kulenović, pospremio loptu u mrežu, a slobodno možemo reći da je reakcija Kalinića bila loša. Niti je uhvatio tu loptu, niti ju odbio kako treba, tako da ono. Zbog to kažem, vjerojatno je spas Hajduka i bila ta ozljeda, a ulazak Lučića koji je Hajduk držao na životu u nekom aktivnom rezultatu sve do posljednjih sekundi utakmice. Nećemo sad prolaziti sve situacije, priliku po priliku, ono najvažnije smo rekli, imao je Dinamo još prilika da u prvom poluvremenu, slobodno možemo reći, vodi 3-4-0 možda. I mislio sam dok je trajala tekma da bi nam se to moglo osvetiti, da će nas Hajduk zbog toga kazniti, ali jednostavno Hajduk nije ima force, ne za preokrenuti utakmicu ko što se moglo dogoditi u onom derbiju prije 3-4 dana, već nije imao force niti za izjednačiti. Ono što nas općenito, bez obzira za kog navijali, može veseliti je ulazak Ivana Perišića u 73. minuti kada je zamijenio Hrgovića, jer vidjeli smo da s obzirom koliko nije igrao, Perišić je izgledao dosta dobro u nekim situacijama, istina, dobio je jako malo lopti, nažalost nemamo statistiku
sofa skora za ovu kup utakmicu, znači nema ocjena, nema nikakve statistike pojedinačno za igrača, ali vidjeli smo jedan put je prošao kraj Ristovskog kao brzi vlak i to je dobro. To je dobro što se tiče reprezentacije. E sad, isto imamo izjavu Karoglana nakon utakmice da u prošloj tekmi, onoj prvenstvenoj protiv Dinama, nije želio riskirati s uvođenjem Perišića, no ovoga puta kaže da jednostavno to nije mogao odbiti jer, možemo reći, sezona ti je ovisila možda sad. Cijela sezona ti je stala u ovu utakmicu ako računaš da su ti šanse za osvajanje naslova prvaka svedene na teoriju. Znači ovu utakmicu je Hajduk trebao dobiti pošto poto i zato se valjda odlučilo riskirati sa Perišićem. Kažem, nemamo brojke, ali igrač koji mene možda i najviše oduševio bio je lijevi bek, to jest desni bek Dinama koji je igrao lijevog beka u ovoj tekmi, a to je Pierre Gabriel koji miriši na bombastično pojačanje. Pogotovo zato jer on još nije prošao fazu prilagodbe, ali koliko je taj čovjek moćan i u obrani, pa i kad dođe naprijed, vidjeli smo isto, bio je prošao tamo jedan put po lijevoj strani, ne znam, je li Mufija prošao ili koga i ušao u 16-terac i ma ne, ovo je fantazija. Ako će on nastaviti ovako igrati, mislim da je ovo pun pogodak Dinamove skautske službe, ako to tako možemo nazvati. Također uz Perišića debitirao je i Marko Rok za Dinamo, ali nažalost dobio je samo 5-6 minuta, no to me iskreno veseli zato jer jedva čekam da vidim. Dobro, imao on 10 mjeseci pauzu, treba će mu vjerojatno malo vremena da uhvati neku formu, ali Marko Rok bi trebao biti veliko pojačanje za Dinamo i jedva čekam da vidim na šta će to ličiti u sljedećim utakmicama. Ono što je na kraju zasjenilo cijeli taj derbi su naravno navijački izgredi nakon utakmice, gdje Torcida probila je ogradu na sjevernoj tribini, uletili su na teren, igrači su počeli trčati u slačionicu, svi osim Brune Petkovića koji se lagano doktorski prošetao, izgleda da ga nije bilo ni malo strah. I Torcida je jurišala prema Bad Blue Boysima na kontrastranu stadiona, no interventna policija je dobro reagirala, zaustavili su ih i vraćeni su nazad na sjever, pa su onda počele letiti stolice na Muriju, pa su ih ovi otpratili sa stadiona i nakon toga bilo još po gradu zapaljenih kontejnera. Bilo je nažalost ozlijeđenih i navijača i policajaca, ali ja sam sad napet da vidim kako će odreagirati HNS i kako će kaznu odrezati Hajduku, jer ovo je sad bilo stvarno ružno. Mislim, s jedne strane normalno je da su frustracije tu, pred Hajdukom su bile 4 jako važne utakmice koje su lomile cijelu sezonu i prvenstvo i kup i ispada da su već u prve dvije posustali, pa frustracije navijača nas možda ne trebaju čuditi, ali baš na ovakav način ipak malo je pretjerana cijela priča. Jednu stvar sam zaboravio u vezi same utakmice, ne samo ove nego i one prošle, a to su suci. Znači, prvo smo vidjeli u onom susretu prije par dana Daniela Ziberta, njemačkog suca koji je odsudio odličnu utakmicu, i jučer Fabio Maresca me možda još i više oduševio, jer ne znam, većinu utakmice sam uopće zaboravio da sudac postoji na utakmici. Takav sam ja imao dojam i sad evo imamo recimo anketu kako ste zadovoljni suđenjem Fabija Maresce, 57% vrlo zadovoljan i to nam jako puno govori. Drago mi je zbog ova dva suca da su sudili derbije samo zato da ne bude nikakvih repova, da ne bude crnih kesa i kmesa i sličnih stvari, i mislim da smo sad mogli vidjeti koliko su naši suci daleko od neke vrhunske razine. Prije svega, naši suci nemaju ni blizu autoritet i samopouzdanje kao ova dvojca, gdje kad si vidio Ziberta da u drugoj minuti daje žuti karton Pierre Gabriel, odmah je sve bilo jasno, ja sam gazda i bit će onako kako ja kažem ili će neko letiti van sa terena. Naš sudac nijedan se ne može tako postaviti i tu ti je kraj priče. A ako ćemo još se sjetiti one prošle utakmice gdje smo imali situacije sa VAR-om, koliko brzo je VAR soba sa njemačkim sucima rješavala neke situacije, a nešto mi je mikrofon malo zblokirao, nadam se da će dalje biti dobar zvuk. Uglavnom, u trenutku dok ovo snimam pojavila se i izjava Jakubušića,
koju neću sad cijelu čitati, možda bi bilo najbolje da posebno napravimo video o tome, ali evo ukratko kaže: nakon sinoć osjećam sve negativne emocije koje može osjećati čovjek koji voli Hajduk, i tugu i bijes i razočaranje. Prije 3,5 godine kad smo došli rekao sam da želim moćan, jaki gospodski Hajduk. Ovo jučer nije bilo ni moćno, ni jako, ni gospodski, niti na terenu, a pogotovo ovo kasnije što se događalo na tribinama, a prelilo se na teren i gradske ulice. Osjećam sram, prije svega zbog rezultata, još više zbog pristupa i igre u oba derbija, posebno u utakmici odigranoj jučer. I ovo je sad dosta teška izjava, prije svega zbog toga što Jakobušić otvoreno kritizira svoju momčad, što bi moglo značiti da se Karoglanu ne piše dobro i da bi već danas mogao dobiti otkaz. Iako priča se da je Karoglan i sam ponudio ostavku, a kad smo već kod njega, objavio je također da je Lučiću puknuo meniskus, a pošto se Kalinić ozlijedio, izgleda da će morat nastaviti braniti sa rupturom meniska, pa ćemo vidjeti već protiv Rijeke kako će to izgledati. Ako pogledamo, već sutra kreće sljedeće 29. kolo HNL-a, Rudeš i Osijek će odmjeriti snage u Zagrebu, i onda imamo u subotu Lokomotiva Gorica, Slaven Varaždin, Dinamo Istra, gdje očekujem ništa drugo nego 3 boda Dinama, i Rijeka Hajduk, koji će onda, mogao bi definitivno u slučaju poraza Hajduka značiti definitivan oproštaj od borbe za naslov. Mislim da ćemo mi Dinamovci ovog puta navijati za Hajduk, jer dugo već čekamo neki kiks Rijeke, neku šansu da preuzmemo vrh tablice, pa vidjet ćemo, bit će jako zanimljivo. No ono što je meni najzanimljivije jest ova slika, na primjer, koja kruži među Hajdukovim navijačima i pokazuje nam na koji način bi Hajduk mogao postati prvak ako bi se dogodili ovi kiksevi koji su predviđeni na tablici, a Hajduk recimo da pobjedi sve utakmice do kraja. Evo, recite mi vi šta mislite o tome, koliko je to realno. Po meni baš i nije previše, ali nikad se ne zna, jer samo jedno kolo može puno toga zakomplicirati i promijeniti, a kako će se situacija razvijati saznat ćemo vrlo, vrlo uskoro. To bi otprilike bilo to za danas od mene, sutra ćemo vjerojatno filozofirati o još nekim stvarima. Hvala vam što ste pogledali ovo video, zapisalo, uživajte mi u ostatku dana i do sutra ako dragi Bog da, lijep pozdrav svima. Sudac, sviraj kraj! Ne sviraj, sudac, kraj, nakon ne zna di ću sa sobom. Ovo nije predbacivanje, nego edukacija. Vi budite prijatelji, vi preuredite diskoteku. Zatvorite kafić, razbite diskoteku, razbite hotel, Dinamo nećemo sve platiti.